Kako se zaštititi od zračenja mobitela, golom oku sakriti neku sliku, ruke iskoristiti kao miš kompjutera, najbolje znaju hrvatski inovatori. U konkurenciji 2000 predmeta na izložbi na Tajvanu osvojili su 20 medalja, a kući se vratili s pregršt poslovnih dogovora. Nikad uspješnija izložba hrvatskih inovatora. U jednom od azijskih tigrova, Tajvanu, impresionirali su gospodarstvenike i ugovorili brojne poslove. Najbolji su bili Jana Žiljak-Vujić i Klaudio Pap, koji su platinastu medalju osvojili za svoj rad na korištenju infracrvene zaštite. Ovdje je Nina Badrić, a ovdje je Zagrebačka katedrala. U ovom printeru, znači, sada se stvara infracrvena slika. Bilo koja tajnica, bilo koji čovjek kojeg samo trebamo naučiti koji printer driver treba izabrati za ovaj printer, bi se zaštitili bilo koji dokument. A kako uštedjeti ugljen u proizvodnji energije u termoelektranama zna ovaj čovjek. Drago je osmislio novi tip goriva. Moj izum omogućuje da jednog dana se ta količina prepolovi, da ekološki je potpuno prihvatljivo gorivo. Žiri je oduševio i mladi Ivan Curić, koji je osmislio kako vlastitom rukom upravljati kompjutorskim zaslonom. Ja sad svojom rukom upravljam ovom aplikacijom. Znači mogu ispružiti ruku prema naprijed, čime odabirem nekakav sadržaj, ili mogu stisnuti šaku, znači kretati gore dole ili lijevo desno. Uspjeh je požela i kartica koja smanjuje opasno zračenje mobitela. Najnagrađivaniji proizvod u ovom segmentu u svijetu stabilizira energetsko polje čovjeka i samim time negativan utjecaj zračenja mobilnih aparata eliminira. Gospodarstvo Tajvana 6. je najbrže rastuće u svijetu. Hrvatska pamet pravi posao odradila je na pravome mjestu.